Prijatelji, pozdravljam vas. Jesen je idealno vrijeme kada se trebamo posvetiti i našim jagodama. Pokazat ću vam odličnu organsku prihranu koja će pomoći vašim jagodama da se pripreme za zimu i sljedeću sezonu. A vi, dragi prijatelji, ako još niste, pretplatite se na naš kanal jer vam svakodnevno donosimo mnogo korisnih savjeta o organskom uzgoju voća i povrća. Hvala vam puno na tome. Prije nego što vam pokažem odličan recept za organsku prihranu jagoda u jesen, danas ćemo razgovarati o nečemu veoma važnom. Šta trebamo uraditi sa sadnicama jagoda u jesen? Jesen je ključni period za pripremu jagoda za sljedeću sezonu, a pravilna njega u ovom periodu može značiti razliku između bogatog roda i slabog prinosa. Zato ako želite da vaše jagode cvjetaju sljedeću godinu i donesu ukusne plodove, ostanite sa nama do kraja videa. Prvi korak je uklanjanje starog lišća i suvih dijelova biljaka. To pomaže u smanjenju širenja bolesti i štetočina koje bi mogle prezimjeti u vašem vrtu. Također, omogućava biljkama da usmjere energiju na korijenje, što je ključno za uspješno prezimljavanje. Skraćivanje izdanaka je također važan zadatak. Ostavite samo nekoliko najjačih biljaka koje ćete presaditi ili ostaviti na mjestu, a ostale uklonite. Ovo će omogućiti biljkama da bolje iskoriste hranljive materije i ojačaju. Kada temperatura počnu da opadaju, dodavanje sloja malča oko sadnica je od suštinskog značaja. Malč pomaže u zaštiti korijena od hladnoće i zadržava vlagu u zemlji. Možete koristiti slamu, suvo lišće ili kompost za ovu svrhu. Iako je jesen hladnija i ima više kiše, nemojte zaboraviti redovno zalijevanje. Jagode trebaju dovoljno vlage prije nego što uđu u period mirovanja. Pazite da zemlja bude ravnomjerno vlažna, ali ne prevlažna kako biste izbjegli truljenje korijena. Prije nego što biljke uđu u zimski san, dodajte organsko đubrivo kako biste ojačali korijenje i obezbijedili da jagode imaju sve potrebne hranljive materije. Kompost, stajnjak ili specijalna đubriva za jagode su odličan izbor. Evo i recept za jesenju prihranu jagoda. 1 kašika sode bikarbone, 5 litara vode. U 5 litara vode rastvorite 1 kašiku sode bikarbone. Dobro promiješajte dok se soda bikarbona potpuno ne rastvori. Ovim rastvorom zalijte jagode jednom u toku jeseni, najbolje nakon uklanjanja starog lišća i prije dodavanja malča. Ova prihrana pomaže u neutralizaciji kiseline u zemljištu i poboljšava zdravlje biljaka, omogućavajući im da bolje apsorbuju hranljive materije. Ovo je jednostavna i efikasna prihrana koja će pomoći vašim jagodama da se pripreme za zimu i sljedeću sezonu. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na tome.